Nakon što mu je nedavno preminula supruga, njemački umirovljenik Ivo Mamić dane u svojoj kući provodi u samoći. Njegovi sinovi su daleko od njega. U Njemačkoj? 2. Sa familijom. Ja nisam sam, imam i ovaca sasvim. Slična je sudbina zadesila još mnoge Livnjake i Tomislavgrađane, pogotovo u zadnjih nekoliko godina. No mnogi od njih su ipak bili primorani napustiti svoje godinama mukotrpno građene kuće i smještaj potražiti u staračkom domu u Tomislavgradu. Jedan od njih je i Božo Bokanović, koji ima 5 djece. Nikad nisam mogao zamisliti ni sanjati. Došlo meni, umrla žena i džabat kuća. Šta će ti? Žena umrla, djeca odvojena, svak svoju slobodu voli. Ne mere mi niko dati moju obitelj kad čeznem za tim. Za koji god. U zadnje vrijeme, zadnje 2 godine, iz razloga, mislim možda i ekonomske prirode ili ne znam šta, vidim primjetan je broj zahtjeva u starački dom, kako pojedinačno, tako i bračnih parova. U ovom domu, koji trenutno broji 110 korisnika, više nijednog slobodnog mjesta nema. Formirana je i takozvana lista čekanja. No što je s onim starim i nemoćnim osobama kojima je pomoć drugih neophodna, a koje iz financijskih i drugih razloga nisu u mogućnosti koristiti usluge staračkog doma? Donesu zakone koje niti provode, niti mogu provesti, niti brinu o sirotinji. Znači, sirotinja je prepuštena sama sebi. Ukoliko centri u općinama rade, znači to se nešto rade. Što tiče ministarstva, kako županijskog, tako i federalnog, nema nikakve suradnje, niti ima pomoć od njih. U Livanjskom centru za socijalni rad ističu kako je u ovom slučaju zakonska obveza djece skrbiti o roditeljima, bez obzira na to gdje se ona nalazila. Ukoliko nema nikoga od njihovih obitelji tu, u smislu, ne znam, nija dovoženja kod liječnika ili kontaktiranja hitne pomoći, patronažne službe ili ne, znači u tom smislu, u tehničkom smislu, Centar za socijalni rad mora i može pomoći. Centri za socijalni rad to uglavnom i čine, ali da bi se ipak trebalo malo više povesti računa o ovom sve izraženijem socijalnom problemu na ovom području, nitko ne spori.